dodatnih sredstava iz plana oporavka i otpornosti, takozvanog Next Generation EU, u iznosu od 700 milijuna eura, o kojima je već govorio premijer i koji je već rekao da je to najveći ikada obrok koji je Hrvatska dobila bespovratno iz Europske komisije. Pa evo možda odmah na početku, evo prigode da uručim provedbenu odluku komisije o tome. Izvolite. Hvala. Znači, ova današnja uplata, uplata je baš na današnji dan, nadam se da će ministar financija vidjeti to na svom računu, baš na današnji dan. Ona je odgovor na zahtjev Hrvatske vlade od 15. ožujka, kad je zatražen iznos od 700 milijuna eura za uspješno ostvarenih svih 34 mjere predviđenih ovim planom. Ono što je važno reći da je među ostvarenim rezultatima su između ostalih, neću nabrajati sve reforme, ali reforme, kao što je premijer već rekao, reforme u području zdravstva, socijalne politike, obrazovanja odraslih, fiskalne politike, energetike, energetske učinkovitosti, prometa, gospodarenja vodama i otpadom. Znači, Hrvatska je za sada šesta članica Europske unije koja je zaprimila prvu uplatu nakon Španjolske, Italije, Grčke, Portugala i Francuske, a upravo s ovom današnjom uplatom bit će da je komisija isplatila 100 milijardi eura na današnji dan. Znači, ta dinamika isplata pokazuje da mehanizam za oporavak i otpornost odlično napreduje, idemo sve sukladno planu. Ono što mi je posebno drago, a i premijer je već rekao, da ćemo danas čuti od resornog ministra o provedbi od jednog od konkretnih projekata, koji će biti predmetom sljedeće uplate, za koju se nadam da će stići do kraja ove godine, čime ujedno pokazujemo da nema predaha u provedbi nacionalnog plana, da se radi punom parom i da se posebno, što me posebno raduje, veseli, što se radi o projektu razvoja usluge socijalnog mentorstva. To je projekt kojeg stvarno smatram važnim iz perspektive mog resora, mog portfelja, za potpredsjednice Komisije za demokraciju i demografiju, jer je usmjeren svim onima koji su marginalizirani u društvu i kojima će ova usluga pomoći da reaktiviraju svoje sposobnosti i potencijal kojim raspolažu. Kao što znate, digitalna i zelena tranzicija kroz koje prolazimo, da bi bile uspješne, moraju voditi računa o još jednoj ključnoj tranziciji koja se odvija u isto vrijeme, a to je ona demografska i važno danas to ovdje spomenuti. Zatim, što je važno spomenuti, da je osim u infrastrukturu iznimno važno ulagati u ljude, u naše mlade, u našu djecu, za koje i provodimo ove reforme i mjere, jer ovi novci su ulog u njihovu bolju budućnost i nije slučajno da se ovaj program zove Next Generation EU, dakle upravo se radi o budućnosti Europske unije i o budućnosti naših stanovnika. Posebno mi je drago napomenuti da je Hrvatska i drago mi je da je Hrvatska prepoznala i u nacionalnom planu predvidila niz demografskih projekata koje ću pratiti sa zadovoljstvom, s posebnim interesom i pokušati maksimalno poduprijeti s inicijativama koje imamo s europske razine, gdje se radi o brain drain, kojega želimo transformirati u brain gain. Također se radi o jednom paketu o skrbi, care package, kojeg ćemo usvojiti uskoro. Dakle, sve ono što je povezano s mojim resorom je također povezano i sa ovim novcima koji su danas stigli i koji će stići u sljedećem obroku. Želim vam se zahvaliti u ime Europske komisije, predsjedniče, što ste sve proveli sukladno planovima i što smo među prvih šest zemalja, je Hrvatska. Još tri su zemlje poslale prijedlog, ali upravo ih komisija evaluira i još nisu odobreni. U svakom slučaju, čestitam svima u Hrvatskoj, posebno vašim suradnicima u kabinetu, u vladi, gospodinu Saviću, ali i naravno svim ministrima koji su bili uključeni i svima koji su radili na ovom projektu predano, i što je dokaz da Hrvatska stvarno napreduje u pravom smjeru. Nadam se da ćemo, kao što je premijer rekao, uskoro postati i dublje integrirani i da ćemo biti i članica eurozone i članica šengenske zone, što je svima nama cilj, a mi to u komisiji podupiremo. Hvala vam lijepo.